Како што го најави вчера, имам таа чест и задоволство да го представам, односно да го најавам македонскиот истријанин или истарскиот македонец. Професор доктор Дарко Дуковски од Универзитетот во Риека со неговиот реферат под наслов Истра и Кварнерското приморје како прибежиште на бегалците од Егејскиот дел на Македонија. Повелете, професор. Благодарам. Ja ću pročitati svoj referat i u stvari govoriti referat na hrvatskom jeziku. Mislio sam da će biti malo možda više ljudi, ali dobro. Inače, to je referat koji sam bio pročitao na međunarodnom skupu Makedonske akademije znanosti i umjetnosti u Skopju svojevremeno i temelji se većim dijelom na dokumentima, arhivskoj građi koje sam pronašao u državnim arhivima u Pazinu i Rijeci. Naime, riječ je o nekoliko dokumenata koji govore o teškoj sudbini djece i mladeži koji su bili izbjeglice iz egejskog dijela Makedonije u vrijeme građanskog rata, grčkog građanskog rata. Dakle, sam taj građanski rat u Grčkoj od 1946. 1949. godine razbio je društvene strukture od onih gradskih zajednica i sela do obitelji. Razaranja, pljačke, nasilne mobilizacije, rekvizicije, besmislena, a ipak smislena osvetnička ubijanja civilnog stanovništva osiromašili su stanovništvo, a na nekim područjima najavile demografsku propast. Posebice su bile ugrožene obitelji u područjima oružanih sukoba. One su se često nasilno razdvajale i njeni članovi se nisu godinama nalazili. Posebno u tim procesima odvajanja od obitelji bila su zahvaćena i pogođena djeca i mladež. Jednom dijelu djece Egejske Makedonije on će donijeti okrutnu i brutalnu smrt, dok će drugima donijeti težak život u izbjeglištvu daleko od roditelja i zavičaja, u svijetu koji im je bio nepoznat, nerazumljiv, a ponekad i neprijateljski raspoložen, jer je i taj svijet bio siromašan, opustošen ratom, bolešću i glađu. Od ožujka 1948. godine djeca Egejske Makedonije u sjevernu granicu Grčke, bježeći od ratnog stradanja, nasilja vojske monarhističke vlade, organizirano dakle evakuacijom privremene demokratske vlade ili samo inicijativno uz pratnju roditelja ili nekog starijeg i šire obitelji, bježe na područja susjednih država. Po broju između 25 i 28 tisuća, prema podacima Međunarodnog crvenog križa 23.700. Jugoslavenski crveni križ, koji je već u svibnju 1948. godine zbog velikog broja djece izbjeglica morao osnovati poseban odsjek za zaštitu grčke djece, tako se zove taj odsjek, koji je prije svega treba osmisliti način prihvata djece iz Egejske Makedonije, osigurati im domove, hranu, odjeću i obuću, te na posljetku osigurati im nastavak školovanja ili izučavanja nekog zanata na njihovu materinju jeziku. Kao u Makedoniji, Srbiji i Sloveniji otvorena su prihvatilišta za smještaj izbjegle djece i u Hrvatskoj, i to u Zagrebu, Osijeku, Crikvenici, Malinskoj na otoku Krku i Rovinju. O djeci koja su samo prošla kroz Jugoslaviju i Hrvatsku na svom putu u ostale zemlje takozvane narodne demokracije ne bih govorio, tek o onima koji su se zadržali na području Hrvatske s posebnim osvrtom na život djece i prihvatilištima u Crikvenici, Rovinju i Malinskoj. Naravno i teškom problematičnom razdoblju IB-a, Inforbiroa, 48-51. godine. Dakle, razdoblju opće neimaštine i političke podvojenosti unutar stranke koja je držala vlast i upravljala Jugoslavijom. U svim domovima u Narodnoj Republici Hrvatskoj početkom 1949. bilo je 749 djece, od kojih su oni stariji od 14 godina prebačeni u Zagreb i Osijek. Dio ih je prebačen u Kranj, a dio u Novi Sad. Tijekom 1950. domovi u Hrvatskoj s najboljim uvjetima bili su oni u Rovinju i Crikvenici. No nije bila samo riječ o uvjetima, nego i osjećaju normalizacije života malih izbjeglica. Većinu dječje populacije činile su djece između 3 i 14 godina starosti, što nam govori da su rođena prije ili tijekom Drugog svjetskog rata, te da su bili svjesni teške neimaštine i svekolike oskudice, te da su u poratnom razdoblju nastavili tako živjeti, ali sada u još većoj pogibelji. Posebice djeca protivnika monarhističke vlade i slavenski Makedonci, kojih se nacionalno pitanje na krvav način htjelo zauvijek riješiti.
Kako su djeca na poseban i složen način proživljavala izbjeglištvo uz osjećaje straha, izgubljenosti, napuštenosti, opće traumatiziranosti, te stoga i ovisnosti o starijima, zadatak ljudi koji su trebali prihvatiti i smjestiti ovu djecu, te im koliko toliko stvoriti normalne uvjete života, bio je izvanredno težak. Posebice je problematično bilo postavljanje učitelja i odgajatelja u prihvatilištima. Odgajatelji postavljeni od Jugoslavenskog crvenog križa bili su samo ispomoć odgajateljima iz Grčke, ne samo zbog jezika, nego i zbog nepoznavanja običaja, navika djece iz jednog drugog kulturnog okruženja. Organizacija škole je također bila problematična uz nastavni jezik grčki i makedonski. Udžbenike nije bilo moguće nabaviti, teškoće su bile u nabavi udžbenike i na hrvatskom jeziku, pa su tek 1949. iz Skopja poslani prvi udžbenici. Starija djeca koja su završila osnovnu školu poslani su u prihvatilišta koja su organizirala zanatsku školu ili su poslani u gimnazije ili neke druge stručne škole. U Osijeku je tijekom veljače 1949. otvoren dom za 100-tinjak štićenika starije grčke omladine koji su završili osnovnu školu i koje je trebalo obučiti kakvom zanatu. Problemi ovog prihvatilišta u suštini su isto kao i u ostalim domovima širom tadašnje Jugoslavije, nedostatak hrane, obuće, odjeće, slabi higijenski uvjeti i sl. U Rovinju dom grčke djece, tako je službeno nazvano to prihvatilište, otvoren je svibnja 1948. godine. Problem ishrane bio je nekako riješen tek 1949. godine, dok problem higijenske i zdravstvene zaštite, održavanja osnovnih higijenskih uvjeta u samom domu, kao i problem obuće i odjeće nije bio riješen, čini se do kraja postojanja ove ustanove. Istra se u tom razdoblju također nalazila u vrlo teškoj gospodarskoj situaciji, s vrlo ograničenom količinom hrane. Odjeća i obuća se nabavljala akcijama dobrovoljnih donacija stanovništva. Svake godine od svršetka rata socijalni odjel Oblasnog narodnog odbora za Istru provodio je sakupljačku akciju odjeće i obuće, a ponekad i hrane, kako bi se podijelila onima kojima je bila najpotrebnija. Tijekom 1948. u Istri se događa i proces prve opcije, to jest odlazak velikog broja Talijana u Italiju, pa je stoga Rovinj imao mogućnosti prihvatiti djecu iz Egejske Makedonije. Međutim, vladala je stroga racionalizacija hrane. Početkom 1949. bilo je riječi da se za dom nabave svinje, primjerice za uzgoj ili perad, kako bi se stanje popravilo, ali to je bila samo zamisao koja se nikad nije ostvarila. Istina, djeca su dobivala pola kilograma kruha dnevno, koje je trebalo racionalno rasporediti, ali je i dalje ostao problem nabave povrća, ogrijeva, knjiga na grčkom i makedonskom. Drva i ugljen za ogrjev bilo je izvanredno teško nabaviti. No, kako je ovo primorje i kako su bile blage zime, to i nije bilo nekakvo najvažnije pitanje. Sredinom 1948. stari uzrast grčke i makedonske djece iz Egejske Makedonije bio je u prvo vrijeme privremeno smješten u Crikvenici, malom gradu, ljetovalištu pokraj Rijeke, kako bi kad se stvore uvjeti za premještaj u Osijek, mogli tamo i otići. Za domaće ljude to se pokazalo kao problem, jer nisu znali što će s njima. Bili su besposleni u okruženju koje je od njih pomalo zaziralo, koje nisu razumjeli i koje je živjelo životom koji im je bio stran. Zanimljiv, ali ipak stran. Slično su se osjećala djeca u Rovinju i Malinskoj na otoku Krku. Početkom 1949. iz Narodne Republike Makedonije iz domova Matka i Petrovac djeca su upućena u Crikvenicu, Malinsku i Rovinj. Kasnije su sva djeca bila prebačena u Crikvenicu. U veljači 1950. 23 djece iz Crikvenice otišlo je u Gakovo, Vojvodinu, ali je zato iz drugih prihvatilišta u Crikvenicu došlo s 15 štićenika. Djeca su bila smještena u prostorima takozvane Češke kolonije. Od 1949. do 1952. godine u bivšoj Češkoj koloniji i nekim okolnim objektima bilo je pod okriljem Crvenog križa iz Zagreba pruženo utočište i sklonište izbjeglicama iz Egejske Makedonije. Ova priča ne bi bila potpuna ako ne progovorimo o političkom okruženju u Hrvatskoj i Jugoslaviji koja su se značajno odrazila na život izbjegličke djece i koja su ih iznad svega snažno opterećivala čineći njihovu sudbinu još složenijom. Rezolucija Inforbiroa je ozbiljno ugrozila do tada normalne i srdačne odnose Komunističke partije Jugoslavije i Komunističke partije Grčke. Isto kao što se osjećala diferencijacija unutar redova KPJ-u, tako se osjećalo podvajanje i unutar KPG. Sekretar Zaharijadis
Centralnog komiteta Komunističke partije Grčke, u prvi je mah zauzeo neutralan stav oko sukoba Tita i Staljina, ali se ubrzo opredijelio za Staljina i rezoluciju IB-a za kojeg je smatrao da će i materijalno i moralno, pa i politički pomoći njihovoj borbi u Grčkoj protiv monarhističke vlade. Takozvani titoisti i slavo-makedonski komunistički kadrovi Komunističke partije Grčke već na samom početku neslaganja dviju komunističkih stranaka kolovoza 1948. godine bili su maknuti sa svih dužnosti ili su izbačeni iz stranke. Zamijenili su ih nacionalno svjesni Grci. Tako je Inforbiro iskorišten kako bi se napravila i nacionalna čistka u redovima KPG. Tijekom ožujka 1949. prekinuti su svi odnosi dviju stranaka. To se itekako odrazilo na štićenike domova i njihov odnos prema okruženju koji im je ranije nije bio posebno privlačan, ali naravno na njihov međusobni odnos. Posebno se taj sukob iskazao u diferencijaciji na nacionalnoj osnovi među samim odgajateljima i djecom. Početkom ljeta lipnja 1949. uprava Doma grčke djece u Crikvenici optužila je grčkog učitelja Savasa Kahrimanidisa za sukob s odgajateljem makedonske djece Kostom Kozinahovim, na nacionalnoj osnovi, dakako. Optužili su ga da izaziva i širi nacionalnu mržnju između Grka i Makedonaca, te da ima šovinistički odnos prema Makedoncima. Rješenjem glavnog odbora Crvenog križa Hrvatske od 1. srpnja 1949. razriješeno je grčko vodstvo u domu, a učitelji i odgajatelji njih 6 su vraćeni u Buljkes. Međutim, i sam makedonski učitelj Kosta Kozanihov uskoro postaje problematičan, ali ovaj put zbog njegovog odnosa prema rezoluciji Inforbiroa, a koji je prenosio na djecu čitajući im tekstove protiv Jugoslavije. Odlaskom grčkog učitelja u domu više nije bilo discipline, pa Kosta Kozinahov je držao politički odgoj na grčkom jeziku, iako je najviše djece bilo makedonske narodnosti, od kojih većina nije razumjela grčki jezik. Tu nije kraj cijeloj priči. I uprava doma htjela iskoristiti djecu za svoje političke probitke igrajući na kartu nacionalne ravnopravnosti, podupirući zahtjeve Slavo-Makedonaca Egejske Makedonije za stjecanjem nacionalnih prava. U tom je smislu upravitelj doma u Crikvenici upoznao i štićenike doma 14. kolovoza sa stavovima konferencije Egejaca održanoj u Skopju o zaštiti nacionalnih interesa. Da se ne bi dogodilo kao i u Malinskoj, gdje su rođeni Makedonci zaboravili svoj materinji jezik, štetnim i nepravednim radom dvojce grčkih učitelja, koji su primjerice djecu 5 dana učili na grčkom, a samo 1 dan na makedonskom jeziku umjesto obratno. Naravno, na sastanak su pozvani oni najpodobniji štićenici. Za uzvrat uprava je htjela da ova izabrana skupina štićenika napiše telegram podrške Titu i Centralnom odboru Crvenog križa u Beogradu, u kojem osuđuju neistine i klevete prema Jugoslaviji i lažne vijesti radio Slobodna Grčka po pitanju grčke djece u Jugoslaviji. Učitelj Kozanihov je protestirao kod uprave zbog toga što je još više produbilo sumnju uprave u njegovu političku lojalnost. Tijekom 50. i 51. protjerani su mnogi odgajatelji i učitelji, i grčki i makedonski, neki zbog IB-a, a neki zbog nacionalizma i šovinizma. Optužbe Grka protiv jugoslavenskih vlasti bile su brojne i raznovrsne, uglavnom izmišljene i nategnute poput onih za korupciju ili podvođenje djevojaka štićenica doma. Naravno, najveći grijeh je bio da se štićenici doma tjeraju u hrvatske škole. Pa jasno je da je veći broj odrasle djece išao u hrvatske škole, jer drugih nije bilo, niti ih se moglo organizirati, posebice one srednjeg stupnja. U Istri su mogli ići još jedino u talijanske škole, ali sumnjam da bi im se to nakon rata s Talijanima tijekom Drugog svjetskog rata dopalo. Zbog takvih zategnutih odnosa privremena demokratska vlada je zatražila da sve djeca iz Jugoslavije odu u Čehoslovačku. Bio to novi moment za djecu u Hrvatskoj, tim više što je komitet u Budimpešti zahtijevao od Jugoslavenskog crvenog križa da se 1835 djece koja su se zatekla u Jugoslaviji prebace u druge zemlje takozvane narodne demokracije, jer je njihov boravak u Jugoslaviji neprihvatljiv. Najsnažnija komešanja nakon protjerivanja Nikosa Georgijadisa i njegove skupine događala se upravo u Crikvenici među starijom mladeži. Pobunu je vodila 17-godišnja štićenica Afrodita Leontidu. Pobuna je imala klasične elemente vandalizma, uništavanja inventara, fizičke napade na osoblje doma, odbijanje hrane, bježanja u šumu, izvikivanja zahtjeva za odlaskom u Čehoslovačku i sl.
Izbijali su fizički sukobi i među njima samima, što govori da se i među njima odvijala diferencijacija po pitanju odlaska u Čehoslovačku. Ipak sukob se iskristalizirao oko nacionalnog pitanja i odnosa Grka prema slavenskim Makedoncima. Slično je rujna 1949. bilo u svim domovima u Hrvatskoj. Veliku odgovornost za nastalo stanje snose protjerani učitelji i odgajatelji koji su svojim bivšim pitomcima slali poruke s političkim uputama kako neposluhom natjerati jugoslavenske vlasti da ih deportiraju u Mađarsku ili Čehoslovačku. Pisma koji su presreli službenici UDBE jasno izražavaju neprijateljstvo prema Jugoslaviji i KPJ-u, ali i uzdizanje grčkih nacionalnih osjećaja. Tužbe pobunjenih pitomaca u Crikvenici odnose se na slabu hranu, odjeću, obuću, zastrašivanje, razbijanje jedinstva Grka i slava Makedonaca. U tom smislu obavješteno je predsjedništvo Narodne republike Makedonije, pa je kao delegat u Crikvenicu upućen Penko Zdravkovski. Njemu nije uspjelo uspostaviti red u domu, pa je izvršeno izdvajanje neodgovornih elemenata iz skupine. Skupina od 324 djece i omladine, od toga 243 grčke i 111 makedonske narodnosti, upućena je rujna 1949. u Skopje. Tamo se pobuna nastavila, pa je skupina od 30 djevojčica na čelu s Afroditom Leontidu prebačena u dom u Kumanovu. Ostali su prebačeni u Srbiju i tako dalje. Tada definitivno dolazi do izdvajanja makedonske i grčke djece. Grčka su djeca smatrana nepopravljivom, pa ih je trebalo izolirati od ostalih. Slično se događalo i u ostalim domovima. U Osijeku je bilo smješteno 93 djevojke, od kojih je većina išla u srednju školu, a neke starije su i radile u tvornicama. Nekoliko njih je izazvalo incidente. Zanimljivo je da su izjavile kako ne žele učiti hrvatski jezik, dok iako su sve dobro znale makedonski, malo ih je makedonski govorilo. Uglavnom su govorile među sobom grčki. One su otvoreno branile rezoluciju IB-a, bile za Staljina i Zaharijadisa, ispisivale parole o Staljinu protiv Tita i sl. Ono što malo začuđuje, većinom su to bile djevojke makedonske narodnosti. UDBA je uhvatila pismo djevojke iz Osijeka Aleksandre Popovske Jovanu Kalimanovskom u Crikvenicu rujna 50. godine, iz kojeg se vidi da na koji se način širila pobuna po domovima. Istodobno uklonjena je učiteljica Ljuba Bezova u Skopje, koja je otvoreno podržavala Staljina i koja je imala snažan utjecaj na djevojke. Nakon njenog uklanjanja situacija je bila još gora. Počeo je prvi val nasilja. Iz dokumenata se da iščitati žestina otpora. Djevojke iz Egejske Makedonije bacile su sliku Tita na pod, pa su omladinke iz Hrvatske na pod bacile sliku Zaharijadisa. Tada su makedonske omladinke zatražile da ih se pošalje u Poljsku ili Čehoslovačku. Politizacija djece u ovom sukobu bila je vrlo snažna s obje strane. Svemu tome treba dodati probleme s prehranom od nedostatne ishrane, i na koje su navikli u prijašnjem vremenu. Nova frustracija za djecu koja je živo pratila političke događaje u ovoj zemlji bio je i poraz demokratske armije Grčke i bježanje njezinih boraca u susjedne zemlje u kojoj su polagali velike nade. Djeca su u svoj toj indoktrinaciji bila uvjerena u pobjedu, pa su poraz proživljavali vrlo teško. Problem je bio što su djeca bila indoktrinirana tijekom IB-a kako je Jugoslavija, zemlja u kojoj se nalaze, kriva za njihov poraz, te da je Jugoslavija izdala stvar za koju su se borili. To je bilo lako prihvatiti poslije netaktičkih i nepedagoških mjera uprave domova koji su njihove zahtjeve i bunt odgovorili silom. Nije pomogao ni ideološki preodgoj kadrova koji su došli iz Skopja, kao ni nacionalno osvješćivanje makedonske djece. Od najvećeg pomagača i prijatelja početkom građanskog rata, pod kraj rata, Jugoslavija je postala najljući neprijatelj. KPJ i jugoslavenska vlada izjednačena je sa monarhističkom vladom u Ateni. No, ne bih dalje više govorio o tome, ima dosta toga, međutim činjenica je da pri povratku te djece u Grčku, ali i završetkom građanskog rata, grčki kralj je u Solunu 18. studenog 1951. održao govor koji se u jednom dijelu može upotrijebiti kao epilog cijele ove priče. On kaže: "Zadatak i čast makedonskog naroda danas je da prihvati našu djecu i da od njih ponovo načini istinske i dobre Grke." Njegove su riječi u odnosu na slavenske Makedonce u Egejskoj Makedoniji posebno provodile su se u stvarnost. Miješanje UDBE, nezainteresiranost republičkih i lokalnih vlasti, netaktičnost, ideološka rigidnost, nestručnost u radu s djecom otežavali su rad Crvenog križa. Ona djeca koja su ostala u Jugoslaviji
onoj djeci koja su ostala u Jugoslaviji pružena je mogućnost stjecanja obrazovanja i zanata. Djeca su bila u stvari stvarne i simbolične žrtve unutar grčkoga protuslovlja, ali i cijelog niza složenog poratnog društva poremećenih međunarodnih odnosa. Hvala.